to, Adame. Trenutak istine. Sjećaš se moja 3 ključa uspjeha? Nemoj zeznuti sve. Ajde. Ne mogu gledati. Ali ipak moram. Kad sam tražeći čuvenog mrkog hrčka s tvojim stricom Leonom Baš to? pronašao tebe, to je bilo najbolje što mi se ikad moglo dogoditi. Au! Ne vjerujem da će nas vidjeti s tim čudakom Zeckom. Ali svi mi se smiju, tata. Što si očekivao? On je većinom kokoš. Ne, većinom je Zec. Kokoš. Zvuči kao da navijaju za tebe. Zecko koš, zecko koš, zecko... Ako donesem doma mrkog hrčka, svi će me prihvatiti. Dobro sam. Trebate vodiča? Ta sam. Samo pratite moje korake i bit ćete u redu. Pa, baš šteta. Čini se da moramo krenuti natrag. Za mnom. Kako biste ušli u hram, morate proći 3 smrtonosne kušnje. Zašto ne mogu biti 2? Za njima! Pazi! Propadam! Ne miči se! Svi smo rođeni s nečime što nas čini drugačijim. Tko je za vožnju? Jedini izbor nam je prepoznati da nas naša različitost čini Posebnima. Idemo! Aj, molim te. Nisi mogla donijeti malo veći bić, ha, Maggie? Zecko koši i tajna mrkog hrčka. Koliko si letećih zečeva uopće vidjela? Ček, ti imaš krila! Ne mogu letjeti. Pa ti letiš! Kužiš? Ne mogu letjeti. Uskoro